Dobar dan svima, ne inspektor Nikola ovdje i danas vam predstavljam Golfa 720 TDI u kombinaciji sa mehaničkim minjačem. Što se tiče opreme, možemo istaknuti prednja LED dnevna svjetla, prednji parking senzore te svjetla za maglu, aluminijski set felgi sa novim ljetnim gumama, stražnja LED svjetla te stražnji parking senzore. Vozilo je u urednom stanju, a naravno premjerili smo ga i mjeračem vlaka. Nema nekih specijalnih oštećenja koje bismo istaknuli. Naravno, vozilo smo pregledali i uređajem za dijagnostiku, te nisu primjećeni nikakvi problemi. Interijer također u odličnom stanju, kao što je očekivano za kilometre. A od opreme možemo istaknuti prednja sjedala podesiva po visini, prednji istražni naslon za ruku, kožom presvučeni volan s komandama, adaptivni tempomat. Sad ću pogledati s vozačeve strane. Možemo ga i upaliti. Imamo još dodirni ekran te automatski dvozonski klima uređaj sa grijanjem sjedala. Vozilo vrlo uredno radi, kao i očekivano za tu kilometražu i za 2.0 TDI motor. I u leru i tokom vožnje poprilično miran i tih za dizela, te se vrlo uredno vozi. Nismo učili nikakve probleme. Vozilo se danas nalazi na neosnoj platformi, naravno dolazi iz naše 6-mjesečno jamstvo, te ga moguće financirati i putem dizela. Hvala vam i edukujem.